Dobar čovjek koji je iznad svega ljubio Boga, svoju obitelj, a onda i svakog čovjeka. Tako su pastora Mladena Jovanovića opisali okupljeni na njegovom posljednjem ispraćaju na zagrebačkom Mirogoju. Predstojnik Kristovih crkava u Hrvatskoj iznenada je preminuo prošlog tjedna u 69. godini života. Nakon ispraćaja na Mirogoju, koji je okupio više stotina pripadnika 10-ak crkava iz Hrvatske i regije, Mladen Jovanović u krugu obitelji pokopan je u svom rodnom Donjem Zagonu kod Novog Vinodolskog, gdje je rođen 1945. Nakon studija lingvistike, fonetike i poljskog jezika, magistrirao je teologiju u Osijeku i SAD-u. Bio je osnivač i dugogodišnji predstojnik Vijeća Kristovih crkava u Hrvatskoj. U crkvenim krugovima zaista to je veliki gubitak, evo ne samo u Zagrebu, nego ja vjerujem čitava Hrvatska je na neki način i u šoku i nedostajeće nam, ali evo njegovo djelo gdje on itekako govori o tom zajedništvu, o tom jedinstvu kršćana, o tom ekumenizmu, mislim da je to ono što je Mladen ostavio i gdje ne samo naše crkve u krugu Kristovih crkava, nego i šire, čitav evanđelski pokret danas nasljeđuje. Mladen ostavio puno toga iza sebe. Svoju crkvu, dakle Kristovu crkvu je okupio, organizirao, vodio u ono ratno vrijeme, su jako puno radili, pomagali izbjeglicama, prognanicima. Nakon toga je uspio izboriti se za zgradu, što je uvijek bilo problem nama manjim vjerskim zajednicama. Pokrenuo je Biblijski institut, preveo je Novi Zavjet, sudjelovao je u osnivanju Protestantskog evanđelskog vijeća, na svim ekumenskim sastancima je bio aktivan. Dakle, mogli bi samo nabrajati. Smrt ga je zatekla na mjestu glavnog tajnika Protestantskog evanđelskog vijeća u Republici Hrvatskoj, tijela koje okuplja crkve reformacijske baštine. Pastor Mladen bio je niz godina vrlo aktivan i u Udruzi za vjersku slobodu, gdje je nedavno izabran za predsjednika. Par sati prije nego što je on otišao, mi smo upravo planirali jedan sastanak te udruge. Sa puno oduševljenja i sa puno optimizma smo htjeli organizirati jedan okrugli stol. Tako da, evo, do zadnjeg daha možemo reći, on je disao za ono što je smatrao da je vrijedno i pravo. Velik gubitak jer je bio dobra osoba, blaga osoba, jako ekumenski raspoložena. Tako da, tamo smo sad počeli surađivati, ovo se nekako osjećam, baš presječen, kako bi rekao, u korijenu. Tako da mi je jako žao i najbolje što možemo učiniti je za njegovu uspomenu da nastavimo raditi, da nastavimo ono što je, one ideje koje on sad donio nove i promovirao kao predsjednik. Mladena su poznavali i voljeli ne samo vjernici njegove crkve. Preko kršćanskog radija Radosna vijest od 1991. njegove su se duhovne poruke emitirale na više radio postaja u zemlji, a slušali su ih vjernici svih denominacija. Posebno se trudio promicati jedinstvo kršćana, pa je i njegova posljednja knjiga I riječ crkvom postade posvećena važnosti rada na približavanju crkava i promociji ekumenizma. Mladen Jovanović će nam svima nedostajati. On je bio kršćanski lider koji je uvijek bio najprije spreman slušati i služiti i na temelju toga donositi mudre odluke. Uvijek odmjeren, neka pastoralna pedagogija, znao je s mladima i sa starima. Mi smo svjesni toga da mi nismo veliki postotak u vjerskom korpusu naše domovine, ali nije potrebno mnogo ljudi, nego potrebno da onoliko ljudi koji ima, koji postoje, da čine ono što trebaju učiniti. Crkva je prije svega pozvana na duhovne promjene koje mijenjaju čovjeka iznutra i kada ga promijene iznutra, onda će on izvana drugčije izgledati i drugčije će se ponašati. Sa suprugom Dragicom bio je u braku 44 godine, a zajedno su odgojili 2 sina i 1 kćer. Obitelj je Mladenu bila mjesto istinskog življenja vjere, najvažnija na svijetu. Njihov je dom bio uvijek otvoren ne samo prijateljima, nego i svakome tko je došao potražiti pomoć ili riječ utjehe. Unutar naših zidova, našeg doma, u odnosu s našom djecom, u odnosu s ljudima, tu se živi crkva, jer crkva nije samo nekoliko sati tjedno provođenja u nekom crkvenom prostoru. Mladen Jovanović pokrenuo je i Biblijski institut u Zagrebu, gdje je odgojio mnoge generacije mladih teologa i pastora. Zbog doprinosa razvoju teologije i Kristovih crkava, Biblijski institut je njemu i supruzi Dragici 2011. godine dodijelio posebnu nagradu za kršćansko vodstvo.